U spomen domu Crvena komuna u Petrovcu otvorena je izložba argentinske slikarke Florencije Santiago iz ciklusa Ne možeš raditi sa pola srca. Izložba oslikava jednostavnost i iskrenost osjećanja u trenucima kada im se prepustimo bez ograničenja. Poruka sakrivena, a jasna u nazivu izložbe glasi: ne možeš igrati sa pola, jer da bi igrao treba ti cijelo srce. Mi smo ljudi sličniji nego što mislimo kada je u pitanju suočavanje sa sobstvenim osjećanjima i emocijama, i to je ono što Florenciju Sangiao, kako i sama kaže, inspiriše da spusti olovku na papir u nadi da će uspjeti da spasi jedan magični trenutak čovečanstva od svakodnevne rutine. Izložbu umjetnice, koja se drugi put predstavlja našoj publici, otvorio je književnik Đorđe Gregović. Ciklus "Ne možeš igrati sa pola srca" čine ilustracije i slike djece, uz intervjue sa djecom iz veoma različitih zemalja i kultura, uz nadu da će im pružiti priliku da se njihov glas čuje. Iskreni, spontani glas djeteta je, po mom mišljenju, nešto poput oaze ovim našim užurbanim i preokupiranim životima. Glas djeteta približava nas onom, možda izgubljenom osjećaju strastvene igre. Oslikavajući trenutke posmatrano iz perspektive djeteta, jer dijete uvijek govori istinu, Florencija vješto ulazi u beskonačnu igru mašte iz koje, objašnjava Gregović, izlazi puna srca jer je uspjela da joj podari život. Nadam se da dok dijeli moj rad, da ću u stvari podijeliti osjećaj i refleks tog trenutka koji vas posjeća na same vas, na poljubac, na prijatelja i na vašu ljudsku čovječansku suštinu. Florencija Sangiao rođena je 1987. godine u Buenos Airesu u Argentini. Diplomirala je arhitekturu 2011. godine na Nacionalnom univerzitetu umjetnosti. Izlaže od 2013. godine u Argentini i inostranstvu. Tokom zadnje 4 godine Florencija putuje širom Južne Amerike i Europe, dok su joj posljednje prebivalište bila Kanarska ostrva. Dobitnica je mnogih nagrada, od kojih izdvajamo treće mjesto u galeriji Carlos Regazzoni u Buenos Airesu 2015. godine i nagrade u vidu samostalne izložbe na 4. međunarodnom bijenalu ACTA Marko Krstov Gregović u Petrovcu 2018. godine.